Ivan Stipić voditelj je sveučilišne knjižnice na novoosnovanom Brodskom sveučilištu. Kao djelatnik nije previše razmišljao, te je odlučio iskoristiti priliku te darivati krv na današnjoj akciji, a koja je organizirana upravo u sveučilišnim prostorima. Osjetio sam potrebu čisto iz humanih razloga, dakle kao čovjek koji je sam bio ranjen nekada u ratu pa mu je trebala tuđa krv, doći i zapravo ponuditi se da dam dragovoljno krv zapravo za one sve koji budu trebali u budućnosti. Do popodnevnih sati na sveučilištu je krv dalo gotovo 50 građana, studenata, sveučilišnih djelatnika. Priliku za pomoć i netkome spasiti život nije propustio niti sveučilišni prorektor, a koji je također darovao krv. Važna je dobra volja. Ako možemo nekome pomoći na ovaj način, to je svakako pohvalno. Kako rektor kaže, zdravi smo u dobroj fazi snage i organizma, imamo mogućnosti tu, ne daj Bože da nama treba takva situacija, ne daj Bože da ikome treba, ali se dogodi naravno da ljudima treba i lijepo je znati da drugi su tu spremni pomoći. Dva puta godišnje organiziraju akcije ovakvog karaktera. Osim akademskog, ističe rektor, uloga sveučilišta je i pomoć široj društvenoj zajednici na razno razne načine, pa tako i humanitarne. Na sveučilištu ima jako puno ljudi koji su desetljećima uključeni u akcije dobrovoljnog darivanja krvi. O značaju darivanja krvi mislim da ne treba jako puno govoriti, ali evo, važno je samo reći da nema nadomjestak medicina za ljudsku krv, da ljudska krv spašava doista mnogima život. To je darivanje iz srca i od srca, ovdje su divni ljudi i oni koji su ispred Crvenog križa i oni koji daruju krv. Sa suradnjom su zadovoljni i članovi Gradskog društva Crvenog križa, a koji kontinuirano rade da se na dobrovoljne akcije odazove sve veći broj mladih. Za nas su već 32 akcije dobrovoljnog davanja krvi i prikupljenih 1338 doza. Zahvaljujem se svakom onom koji je to ove godine učinio i pozivam sve one koji to još nisu da evo u našim akcijama, kojih ima 70 u godini u planu akcija dobrovoljnog davanja Gradskog društva Crvenog križa Slavonski Brod, da pogledaju na webu ili pitaju na telefon ili bilo kojim drugim oblikom pronađu znači svoj datum kad mogu dati krv, kad su zdravi. Iz Crvenog križa ističu i promjene oko vremenskog razdoblja, a kada je u pitanju darivanje krvi i cijepljenje protiv COVID-19. Za sve vrste cijepiva iza 48 sati možete dati krv, izuzev dva cijepiva kineska, evo, za njih je 28 dana. Sljedeća akcija dobrovoljnog darivanja krvi je 9. lipnja i to u gradskoj središnjici Crvenog križa u Starčevićevoj ulici.